reći, predlažemo da bude... Mi smo od strane dva kandidata, Igora Stojanovića i Lidije Bradare, obaviješteni da dogovor nije postignut. Tako da su se stekli uslovi da predstavnički dom, dakle, odlučuje o tome ko će biti predsjednik ili predsjednica, ko do predsjednik ili do predsjednica ili do predsjednici Federacije Bosne i Hercegovine. U tom cilju, dakle, mi ćemo organizovati sjednicu koja će biti u utorak sa početkom u 12 sati. Dakle, postupit ćemo u skladu sa izmjenama Ustava i izbornog zakona i konačno okončati ovaj proces. Zbilja, pitanje koje je Ustavom jasno propisano i gdje apsolutno ne bi trebalo biti nikakvih problema u provođenju ovoga procesa. Oni između sebe su trebali sjesti i to uraditi. Nažalost, prebacili su to na zastupnički dom i, kao što je rekla predsjedateljica, mi ćemo to uraditi u narednom periodu. Ovo je samo gubljenje vremena, zanemarivanje pravih stvari u federaciji, a prava stvar je da treba se krenuti u odblokiranje procesa koji se zove proces napokon formiranja vlade federacije. Nadam se da ćemo ovaj posao koji očekuje zastupnički dom uraditi u narednom tjednu. Evo, kao što je predsjedateljica rekla, da će to biti utorak i nadam se da od toga dana, odnosno od dana kada to Središnje izborno povjerenstvo zapremi ovaj materijal i bude konačna ta potvrda predsjednika, odnosno do predsjednika federacije, da teče ustavni rok za formiranje vlade federacije. Mogli ste se uvjeriti od samog početka, od imenovanja izbora rukovodstva, radnih tijela, amandmana na budžet i samog budžeta, da Stranka za Bosnu i Hercegovinu se drži onoga gdje, to jest potpisanog dokumenta i potpisanog dogovora. Tako će ostati budućnost.